za pravo i demokraciju Miko Tripalo dodjelom svoje godišnje nagrade zapravo vrednuje najbolja znanstveno publicistička ostvarenja ili objektivna i relevantna izvještavanja javnosti o temama koje promiču evropske vrijednosti i stavove u hrvatskom društvu, koje promiču ulogu građana u političkom životu i borbu za jačanje vladavine prava. Nekako ove godine sa ove dvije nagrade čini mi se da smo pokrili i jedno i drugo. Poštovani gospođo Tripalo, štovani uzvanici, članovi Centra Miko Tripalo, sve vas lijepo pozdravljam u ime 20.000 članova Hrvatske liječničke komore, ali u ime 70.000 hrvatskih zdravstvenih djelatnika. Ovu nagradu, vrijednu nagradu koja nosi ime pokojnog gospodina Mike Tripala, čovjeka koji u hrvatskom društvu je simbol i za domoljublje, ali isto tako i za zagovaratelja i borca za demokraciju, pravo i slobodu. Posebno nas veseli dobiti ovakvu nagradu. Žulović nam već 30 godina zapravo kroz jedan teatralan pristup pokazuje tragikomičnost našeg društva i naših života u njemu. On je Centar za demokraciju pravo Miko Tripalo dodijelio nagradu za 2021. godinu Borisu Dežuloviću zbog zastupanja otvorenosti, demokratičnosti, te slobode govora i pisanja kao temelja suvremenih demokratskih društava.